Nakon uvoda u EU fondove stigli smo do izrade analiza koje prethode popunjavanju zapravo projektne aplikacije, projektne prijave, da bi se ostvarilo financiranje iz sredstava Europske unije. Dakle, moje ime je Kristina Androlić, već sam se predstavila u prvom videu, dakle, sveučilišni sam specijalist ekonomije i bavim se pripremom i provedbom projekata sufinanciranih sredstvima Europske unije. Faze analize koje prethode izradi projektne prijave odnose se na analizu dionika, dakle onih osoba koji imaju koristi od samog projekta ili utječu na sam projekt. Zatim SWOT analizu stanja ili prijavitelja, zatim analizu problema, zato jer moramo utvrditi koji problem mi zapravo želimo riješiti, odnosno kojem problemu želimo pristupiti dajući mu projektom doprinos u njegovom rješavanju. Zatim analizu ciljeva, odabiru strategije, analizu rizika te analizu opcija. Analiza dionika uključuje obuhvaćanje svih dionika, odnosno grupa dionika koji ili imaju utjecaj na sam projekt koji želimo provesti ili projekt ima utjecaj na njih. Tri su temeljne grupe dionika, to su ključni dionici, oni koji značajno utječu ili su neophodni za uspjeh projekta, najčešće su to i projektni partneri, zatim primarni dionici, odnosno korisnici samog projekta, to su pojedinci ili skupine koji su izravno uključeni u aktivnosti na koje rezultati projekta izravno ili neizravno utječu i tu prepoznajemo ciljnu skupinu projekta te krajnji korisnik projekta. Primjer, ciljna skupina projekta mogu biti osobe teško zapošljive iznad 55 godina, dok krajnji korisnici projekta mogu biti članovi njihovih obitelji ili šira zajednica od ubiranja poreza nakon što se ove osobe iz ciljne skupine zaposle nakon provedbe projekta. Zatim prepoznamo sekundarne dionike, to su svi ostali pojedinci, skupine ili institucije koje imaju nekog udjela ili interesa u projektu i na koje projekt izravno ili neizravno utječe svojim aktivnostima. To su dakle institucije, ugovorna tijela, pružatelji usluga, dakle dobavljači, proizvođači, udruge civilnog društva itd. Dionici koji imaju koristi od projekta su dakle ciljne skupine i krajnji korisnici. Ciljne skupine mogu biti skupine, organizacije na koje projekt neposredno pozitivno utječe. Krajnji korisnici su skupine ili organizacije koje imaju korist od projekta dugoročno na razini društva ili sektora, ali neposredno zapravo nisu uključene u projekt. Zatim se radi SWOT analiza koja nam daje pregled naših internih i vanjskih čimbenika. Interni čimbenici se odnose na snage i slabosti, a vanjski čimbenici su prilike i prijetnje koje prepoznajemo, na koje ne možemo direktno utjecati, ali možemo ih iskoristiti ili ih prevenirati. Preporuča se da analiza bude kratka i jednostavna, da bude pregledna, da je realna i precizna u procjenama i da se napravi, odnosno da uključuje i usporedbu s konkurencijom kako bi se procijenila trenutačna pozicija organizacije koja prijavljuje svoj projekt. Evo ovako otprilike bi to izgledalo, dakle to je jedna tablica od 4 glavna polja u koja upisujemo svoje snage, znači unutarnjeg čimbenika snage, svoje dakle, prednosti, jake strane organizacije, resurse kojima raspolažemo, što drugi vide kao našu prednost na tržištu, u čemu je naša organizacija dobra ili bolja od drugih, zatim slabosti kojih zapravo svaka organizacija ima bez obzira o kakvom se prijavitelju radi, što se potencijalno može poboljšati u radu, postoje li poslovi koji nisu dobro obavljeni, postoje li možda neki nedostatak u opremi, u iskustvu, u znanju, u edukacijama itd. Zatim prilike kao vanjski čimbenik, koje trendovi i prilike mi prepoznajemo da nas se pružaju i same okoline, postoje li pozitivni trendovi ili vanjski faktori koji mogu utjecati na provedbu projekta. Zatim prijetnje, koje ne volimo, ali ih ima. Dakle, s kojim preprekama se susreće organizacija ili koje prijetnje joj se ukazuju da bi se mogle dogoditi i ugroziti naš projekt, što radi konkurencija, postoji li potražnja,
postoji li nekakvi zakonodavni okvir koji nam može ugroziti projekt i sl. Nakon toga slijedi analiza problema. To je identificiranje negativnih aspekata postojeće situacije i uspostavljanje uzročno-posljedičnih veza među njima. Važno je postizanje konsenzusa između uključenih dionika o problemu kojeg se projektom želi riješiti. Jer projekt ne može riješiti sve probleme koje mi prepoznajemo u organizaciji, već samo neke, jednog ili dva možda. Dakle, moramo identificirati ključne probleme i ključne prepreke i zatim definira se glavni problem kojeg projekt želi riješiti ili želi dati svoj doprinos u njegovom rješavanju. Problemsko stablo može biti i ovako prikazano, a može biti i sa pojedinim područjima, elementima koji upisuju sve probleme koje smo prepoznali u našoj analizi. Dakle, dolje se nalaze neki uzroci, zatim je problem kao središnje deblo i na vrhovima se vide efekti tog problema. Nakon toga slijedi analiza ciljeva, dakle ona predstavlja buduću željenu situaciju koja će se ostvariti provedbom projekta. Negativne tvrdnje i problemi izraženi u problemskom stavu preformuliraju se u pozitivne tvrdnje koje projekt želi postići. Dijagram koji prikazuje pozitivna dostignuća, odnosno ciljeve, naziva se i stablo ciljeva jer je zrcalna slika stabla problema. Analiza strategija, završni korak u fazi analize, uključuje odabir strategije koja će pomoći da na najbolji mogući način ostvarimo željene ciljeve. Definira se opći cilj projekta, odnosno svrha i rezultati projekta. Potrebno je razmotriti ekonomičnost i odnos troškova i koristi strategije. Nakon toga je poželjno napraviti i analizu rizika. Rizici su negativne okolnosti koje potencijalno mogu nastupiti i mogu ugroziti naš projekt. Važan je stupanj vjerojatnosti takvog ishoda, dakle koja je vjerojatnost pojave tog rizika i razina utjecaja tog rizika na sam projekt. Da bi umanjili rizike, potrebno je naravno razmotriti i preventivne mjere. Rizike je nemoguće eliminirati, no može se smanjiti njihov poguban učinak na sam projekt. Rizici mogu biti različiti, mogu biti unutarnji, dakle rizici koji su nam poznati, na koje možemo imati utjecaj i njima upravljati. Zatim vanjski, rizici nad kojima nemamo moć upravljanja, a moramo ih prepoznati i prevenirati ili barem se pripremiti. Oni mogu biti naravno različiti. Kako nam izgleda analiza rizika? Dakle, u prvu kolonu upisujemo sam rizik, u drugu vjerojatnost pojave i u principu upisujemo rizike kojima je vjerojatnost pojave srednja ili visoka. A zatim u treću kolonu utjecaj na projekt. Također upisujemo rizike kojima je utjecaj na projekt srednji ili visoki, a u četvrtu kolonu upisujemo dakle mjere za ublažavanje ili izbjegavanje rizika. Dakle, ako je vjerojatnost pojave niska, znači rizik se vjerojatno neće dogoditi, ili ako je utjecaj na projekt nizak, taj rizik vjerojatno nije toliko važan i bitan. Moramo prepoznati one koji imaju veću vjerojatnost pojave i koji imaju veliki utjecaj na, znači srednji ili veliki utjecaj na naš projekt. I možemo onda razlučiti unutarnje i vanjske čimbenike. Nakon toga poželjno je također, a nekad je i zahtjev u projektnoj prijavi napraviti i analizu opcija. Služi za ocjenu zašto smo se odlučili uopće za provedbu planiranog projekta i razlikuje 3 alternative. Ne čini ništa ili do nothing, učini minimalno ili do minimum i činjenje nečeg drugog, a to bi bio naš projekt, dakle do something else, i ta opcija nam mora pokazati da je ona upravo najbolji put za postizanje naših ciljeva. Navedenim opcijama dakle pokazujemo da je projekt taj ispravan put i da je to naša najbolja opcija za provedbu i ostvarivanje ciljeva. Nakon toga slijedi logička matrica. Kad smo sve one analize odradili, slijedi izrada logičke matrice. Ovaj video ne može vam omogućiti da prođemo detaljno kroz sve ove karike, ali samo da znate barem okvir. Dakle,
Logička matrica je jedan jednostavni alat kroz koji možemo prikazati naš projekt i koji mora biti jednostavan za čitanje, tako da svaka osoba koja želi ući u priču projekta može na jednostavan način, pregledan, upoznati se sa ciljevima projekta, sa rezultatima, sa aktivnostima. Razlikujemo opći cilj. Opći cilj zapravo na koji način naš projekt doprinosi nekim općim ciljevima poziva programa, naravno i politika koje su zadane, dakle i ciljevima Europske unije i ciljevima naše lokalne zajednice. Svrha projekta je sam naš projekt, to bi bilo na primjer unapređenje naše organizacije kroz provedbu projekta. Rezultati projekta su konkretno, na primjer, nabavljena oprema, educirano osoblje, odrađene edukacije itd. A aktivnosti su pojedine stavke koje nam omogućuju postizanje rezultata. U zadnjoj koloni su pretpostavke. Pod kojim pretpostavkama će se zapravo moći ostvariti aktivnosti, rezultati, svrha projekta. Druga kolona nam pokazuje pokazatelje i moramo moći ih prikazati brojčano, dakle egzaktni prikaz. I treća kolona nam pokazuje izvore provjere. Znači, na koji način mi evidentiramo te pokazatelje i gdje, u kojim dokumentima ih možemo pronaći i koje dokumente ćemo kasnije po provedbi projekta moći podastriti nadležnom tijelu koje nam je kontrola. U završetku analiza, dakle nakon pravilno odrađenih prethodnih analiza te izrađene logičke matrice, kreće se zapravo u popunjavanje projektne aplikacije kako bi se što bolje objasnila, argumentirala projektna ideja te ciljevi koji se žele provedbom projekta postići. Evo, za kraj pripremila sam i par pitanja. Što prethodi pripremi projektne prijave? I odgovor je jednostavan, dakle izrada analiza. Kako se kreira stablo ciljeva u odnosu na stablo problema? Dakle, stablo ciljeva je zrcalna slika stabla problema. Dakle, ako smo prepoznali određene probleme koji nas ometaju u našem radu, u našoj organizaciji, ciljevi bi bili upravo suprotni. Dakle, ako imamo, na primjer, zastarjelu opremu, cilj bi bio nabava nove opreme. Da li u analizu rizika upisujemo rizike čija je vjerojatnost pojave niska i utjecaj na projekt niski? Odgovor je ne. Dakle, upisujemo rizike koji imaju srednju ili veliku mogućnost pojave i srednji ili veliki utjecaj na naš projekt, dakle mogu ugroziti našu provedbu projekta. Četvrto, nakon odrađenih analiza, dakle dionika, stabla problema, ciljeva i strategija, kreira se tablica koja je zapravo sažeti prikaz samog projekta i koji je njezin naziv. Dakle, to je logička matrica i ona mora biti jasna, nedvojbena, jednostavna i realno prikazana, dakle da svi dionici i partneri koji sudjeluju u projektu imaju jednostavan i nepristran prikaz samog projekta. Što slijedi nakon izrade logičke matrice? I odgovor je izrada same projektne aplikacije, same projektne prijave, jer želimo zapravo ostvariti sredstva za financiranje našeg projekta. Hvala vam.